Vegani se hrane isključivo namirnicama biljnog porijekla, ne jedu meso, ribu, jaja, niti mlijeko i mliječne proizvode. Saosjećaju sa životinjama i oni najzagriženiji ne žele nositi ni obuću i odjeću od kože, krzna, vune ili perja. Svjetski dan veganstva neće donijeti korijente promjene kod građana, ali neki jesu sa godinama u ishranu unijeli više biljaka, a smanjili unos mesa. To objašnjavaju zdravstvenim razlozima kao i empatijom prema životinjama. Ja se 90% hranim biljne baze. Zbog čega? Bavio sam svačim i klao sam sve i jednog dana sam vidio da ja neći život uzmam da bi ja najio se. I od tada mjese jedem slabo, ribu jedem slabo, najviše jedem povrće, paprike, rižu. Što se tiče ishrane, zavisi kako je zdravstveno stanje. Ja trenutno baš ne konzumiram puno mesa, pa tako da više sam na vegetarijanskoj hrani. Gledam čak što više mjesa da izbacim što je moguće više. Zbog čega? Pa imao sam nekih zdravstvenih problema i tako dalje i to je to. Prijedorske ugostitelji tvrde da je Karađorđeva šnicla i dalje među najtraženijima na jelovniku, ali da se ukus gostiju polako mijenja, što pokazuje i veća potražnja za ribom, posebno lignjom. Spremni su da za svoje goste po potrebi pripreme i veganska jela koja nisu na redovnom meniju. Imamo vjerne goste, znači porijeklom sa naših terena, ali su jako dugo već u Zagrebu, uspješni privrednici koji su, ja mislim da je on iz nekih zdravstvenih razloga postao vegan prije 10 godina i supruga mu se prilagodila, pridružila i on kaže da mu se preporodio život od tada i baš su isključivo vegani i uvijek je nešto njima tako pripremio ovako mimo karte. Zdravstveni radnici ukazuju na značaj izbalansirane i raznovrsne ishrane. Mi kada pravimo rasporede za ishranu pacijentima, zavisno je od toga od njihovog zdravstvenog stanja kao i od oboljenja koje pacijenti imamo, tako da se ishrana uvijek bazira da bude raznovrsna i da bude isključivo svih namirnice koje su koje su potrebne da bi mi adekvatno funkcionisali, tako da ne mogu sad da isključim da je samo veganstvo, zato što su potrebne i namirnice životinjskog porijekla da bi mi imali zdravlje. Ako u svakodnevni jelovnik unesu više namirnica biljnog porijekla, građani će to prije uraditi zbog visoke cijene mesa nego iz želje da korijenito promijene način ishrane, mišljenja su mnogi. Obilježavanje Svjetskog dana veganstva započelo je 1994. godine u Velikoj Britaniji.